definiramo gdje počinje, a gdje završava odgovornost organizatora, a gdje počinje odgovornost posjetitelja, kao što i u nekim drugim situacijama, da mi ne budemo jedina branša koja na neki način je predmet nadzora i kontrole, jer postoje sve i druge industrije, svjesni smo da na nekim drugim mjestima i u javnom prostoru, kao što su vjerske institucije, javni prijevoz i sve ostalo postoje, evo, imali smo neke javne manifestacije tipova Vinkovačke jeseni gdje je bilo jasno da se sve mjere nisu provodile, ali niko nije dobio kaznu. Za razliku od nekih naših organizatora koji su proveli sve mjere, ali zbog u jednom trenutku možda neodgovornosti pojedinca u publici su dobili ozbiljnu kaznu od 30.000 kuna i ne samo jedan. Znači, to je nešto što ne smije se dogoditi. Kriteriji moraju biti prije svega ravnopravni prema svim granama industrije i moraju biti primjenjivi u cijelom društvu. Ako su paušalne, neko dere da kapljice lete dalje, no međutim, postoji faktor radnog vremena. Pa možda na tragu faktora radnog vremena, koje isto nije ravnopravno raspoređeno, jer nemoguće je da restorani i bistroji rade do 2 sata, a klubovi i barovi do 12, i onda se ljudi sele iz jednog prostora u drugi. I dalje, naravno, epidemiološke mjere nisu ništa kvalitetnije u jednom lokalu nego u drugom. Znači, to treba biti ravnopravno i ravnomjerno, kao što treba možda i vidjeti model da li postoji negdje mogućnost da se efekat buke možda nešto ispusti, ako on je u nekim prostorima van granica preporučenog ili dopuštenog već sada. Evo, to